krovu. Da, ovaj dimljak tamo je. Baš je onako. Jel treba još olovkica? Bojana donesla olovke, nije? Što možete tražiti više socijalizacije, ona se druži sa svim. Pitam za prijatelj. Baner je u cvijeću. Baner je u cvijeću. Jedino kraj bio. Tu je iza. Znaš za šta Znači, okupili smo se na prvi dan proljeća jer već jako dugo vremena slušamo da će se za početak proljeća biti zakupta tome u gradu Petrinji, a znamo da, da proljeće počinje danas i zato smo se to okupili da u biti dočekamo taj veliki trenutak kad će obnova zaista. Gledajte, ne vjerujemo. Nadamo se, mi ćemo sa svoje strane kao građani učiniti sve što možemo da ukažemo onima koji provode obnove, koji su nedostaci te obnove i šta trebaju učiniti da konačno to sve krene. Pozvani smo ispred inicijative građana Petrinjskog proljeća, iskomunicirali smo, znači dobili smo stanje trenutno kako teče s obnovom i postavili smo određene zahtjeve. Ti zahtjevi su prvenstveno transparentnost u provedbi obnove. Mi živimo od optimizma. Mi da nemamo optimizma, mi bismo vjerojatno već davno bili s kartama u džepu na putu za negdje drugdje. Znači, Petrinja je naš grad, mi Petrinju nećemo napustiti. Tu je naš život, tu su naša djeca, tu su naši roditelji. Naprosto, tu je naš život.